Crna Goro, gordo koljeno. Crna Goro, muko od snova. Velika pjesmo bačena u stijene. Sa molitvom svojom, mladom suncu. Tvoj će dim sa našeg ognjišta u nebo da se digne. I kad sutra kod sunca bude, neka mu kaže da se i ona u svojoj borbi sa pomrčinom svake noći odmara, a Crna Gora nigda. Montenegro, tragičarska goro, zvijezdo u crnoj noći udjenuta. Crna Goro, prva moja riječi i potonje.